ovog ljeta, posebice u 8. mjesecu, bilo kao u košnici. U ovom jedinom hercegovačkom, odnosno bosansko-hercegovačkom gradu na Jadranskoj obali, dnevno se tiskalo i do 10.000 turista, 4 puta više nego što Neum ima stanovnika. U srpnju, mjesecu Ramazana, za bosansko-hercegovačke muslimane, domaćih gostiju gotovo da nije bilo. Gužve na plažama počele su nakon Bajrama. Kako je 1. srpnja ove 2013. Hrvatska postala članicom Europske unije, u Neum se preko Hrvatske više nije moglo samo s osobnom iskaznicom. Uz čekanje na dva granična prijelaza, Doljanima i Kleku, kako bi se iz jednog dijela vlastite zemlje došlo u drugi, bile su potrebne i biometrijske putovnice. Izdvojiti 160 maraka za 4 biometrijske putovnice mnogim obiteljima u Bosni i Hercegovini, najsiromašnijoj zemlji u Europi, bio je preveliki izdatak. Financijski razlozi prisilili su ih putovati teritorijem svoje države kako bi iz unutrašnjosti stigli do obale. Vozili su se uskom, krivudavom, skoro 50 km dugom cestom preko Svitave, Hrasna i Hutova da bi proveli nekoliko dana na moru. Ovom cestom ujutro i uvečer prolazilo bi po 400 auta samo u jednom satu. Iza nas je Neum. Nekoliko kilometara južnije i sjevernije odavde je granica Bosne i Hercegovine s Hrvatskom, odnosno Europskom unijom. Neum presjeca Europsku uniju. On se nalazi u svojevrstom eurosandviču. Kako izgleda život u gradu okruženom Europom? Idemo pogledati. Šta se u Neumu promijenilo od koje je Hrvatska ušla u Europsku uniju? Pa vidite, ništa, ostalo sve po starom. Da. Svak svoje muke muči, Hrvatsko svoje, Neum svoje. Da. Tako da je to, biti sve isto. Reci nam, što bi Neumu najviše odgovaralo? Pelješki most, autoput, u zaleđu Neuma, tunel kroz Neum? Pelješki most, Neum izolacija, tunel još dublja. Autoput u zaleđu, malo povezivo, ali sve to ništa za Neum. Za Neum jedino može ići opcija povezivanja Neum Čapljina ili Neum Stolac, zaleđa, da se poveže i BH sa Neum. Magistralni put? Magistralni put, da. Da. Čini se da je to glavni problem Neuma, ta izolacija? Osnovni problem. Osnovni. To sa gužve na granicama i gužve gore, kad se je preko Hutova i Svitave, to je katastrofa više. Mm-hmm. I onako bi došao Neum, da bi se vratio sa pola puta nazad, kad vidi kakav je put. Pa trebalo bi se porati radi gostiju neumski. Ovdje, što se tiče Neumljana, što ja znam, svi imaju papire, tako da nama nije problem, samo radi gostiju. Dostava trgovinama, hotelima i svega, svi ide tim putem preko gore, preko Svitave, Hutova i preusko je to, svi kamioni, to sve što ide, sve dolazi tim putem. Normalno da bi bilo bolje da se napravi put od pravca Čapnije ili Stoca, bilo bi im puno bliže i lakše doći tu i sigurno da bi porasla i cijene i zemlješta njihovih i tako. Putevi su temelj razvoja bilo koga mjesta, temelj razvoja bilo koje regije. To. Mislim da je Neum za sramotu države u kojoj živi svih oni koji o tome odlučuju jedino mjesto u Bosni i Hercegovini, odnosno u državi u kojoj, gdje prema njemu vodi takav put kakav vodi prema Neumu. Do sada to nije bila neka veliki hendikep, međutim ulaskom u Hrvatsku Europsku uniju, zatvaranjem granica, jednostavno to je postala kamen spoticanja i mislim da je put, odnosno neki normalni put koji će povezivati Neum sa ostatkom države Bosne i Hercegovine, da je to glavni preduvjet za bilo kakvu priču, bilo čemu, o razvoju turizma, o razvoju bilo čega. Mislim, mi danas, kud god pođemo iz Neuma, moramo proći najmanje 4 granice, tamo se zadržavate u satima i sad dok odete u Mostar, dok se vratite, morate 4 puta biti na granici i definitivno morate ostaviti 4 sata i to vam je, znači, put iz Neuma prema Mostaru je samo na 2 dnevnice. Unatoč prometnoj izoliranosti od ostatka zemlje, Neum je privlačan i domaćim i stranim turistima. Iz Sarajeva sam, trenutno sam u Njemačkoj. Došao sam ovdje na odmor, već 10 godina redovno letim. Vrlo fino. Vrlo fino. Mogu je malo čistije, ali sve u svemu je dobro.
Pa i mena isto se sviđa, što čim dolazimo 10 godina zaredom, onda znači da je fin. Travnika. Koliko ste ovdje? Pa već peti dan, a došao sam na prvenstvo Bosne i Hercegovine u šahu, pa tako koristim ugodnost koristim. To ste smješteni ovdje u... Nismo u hotelu, smo u privatnom smještaju zbog toga što je nemam bio prezauzit, bio je krcat. I kako je ovdje? Ovdje? Ma nije dobro. A znate zašto? Zato što je vrlo dobro. A moglo bi biti bolje. Cijene nisu, kako se zove, visoke, podnošljive su. I nadam se da će ovako i ostati, da neće podivljati sad kad s obzirom da Hrvatska ušla u Evropsku uniju, da se neće bazirati na cijene na Hrvatskom primorju, da će ovdje ostati za Bosance, jer ovdje ipak gro Bosanaca dolazi. Posebno što ljudi nemaju biometrijske pasoše ili lične karte i onda se mora doći ovdje. Ali ono što bi se savjetio, ako postoji mogućnost, ako mogu da utječem na ljude u Neumu, je da porade na ovom putu Neum, Svitava, Čapljina. To bi, mislim, bilo prioritetno u odnosu na ove puteve koje imamo sad. Stanje je grozno, ja se nadam da će oni nešto po tom pitanju poraditi. Pa evo, već da kažem, u neku ruku se privodi kraju ova špica turističke sezone, znači već je kraj 8. mjeseca kolovoza i možemo na temelju ovih rezultata i informacija ipak neke rezultate dati da smo zadovoljni sa ovom turističkom sezonom i isto tako ostatak, znači 9. mjesec, dio 10. mjeseca očekujemo da će biti sasvim korektno prema onim našim očekivanim rezultatima. Mogu reći da smo 7. i 8. mjesec bili dobro popunjeni, skoro nekih 80-90% u prosjeku, što je jako dobro za naš hotel, obzirom na kapacitete kojim raspolažemo. Kakva je bila struktura gostiju vaši u hotelu? Mogu reći da je uglavnom struktura gostiju, kada je pitanje struktura gostiju, da su to bili većinom stranci. Negdje oko 70-75% su činili stranci u tom periodu, znači 7. i 8. mjesec. U 8. mjesecu nešto je bilo više domaćih gostiju, ali većina je znači strani gosti. Od stranih gostiju najveći broj je bio Poljaka, Čeha, Mađara. Zatim možemo kazati da su svi ostali evropski iz evropskih zemalja bili prisutni tu u nekom broju velikom postotku. U privatnim pansionima gdje se noćenje za četveročlanu obitelj može pronaći za 60 maraka, uglavnom borave domaći gosti. U hotelima i mućni Bosanci i stranci, među kojima je najviše Poljaka. Možete li reći da koliko je turista iz Poljske stiglo ovdje u Neum u hotel Zenit? Imam i grupa 66 osoba. Ja sam Poljakinja. Dobro. Turistički pratitelj grupe. Dobro, danas ste bili na izletu, je li tako? Da, bili smo danas u Trogiru, u Splitu, pa u Omišu imali smo izlet brodicama. U grupi su bili 46 lica, svi su odrasli jer sada je najviše vremena kad počina škola, ne dolaze nama ni studenti ni djeca, odrasli. Zbog čega ste se odlučili za ljetovanje ovdje u Neumu i u hotelu Zenit? Dobro je mjesto, treba reciti u Neumu, od jedna strana sada još ima neke žurka, još je takvo vreme da može na večer da se izađe na lijepu šetnju, tako da od Neum svugda je blizu. Zovem se Miloslav Vodić od Polska grupa. U ti hotel to je moj drugi put, ali hotel je super. Pa mi pretežno, pored gosti iz Bosne i Hercegovine, koji ima malo višu presezoni, posezoni, kad je era seminara i nekih drugih organiziranih putovanja, u samoj sezoni najviše imamo jedan poljski program i najviše ljudi ima iz Poljske, skoro 80% gostiju. U terminu od 1.7. do negdje tamo 22.9. su gosti iz Poljske. Imamo nešto gosti iz Slovenije, Mađarske, Češke, Slovačke. Nešto ima prolaznih grupa iz Turske, Rumunije, Bugarske, ali uglavnom, znači, gro gostiju su gosti iz Poljske. U Neumu gotovo svi stanovnici izravno ili neizravno žive od turizma i za turizam. Grad s oko 2500 stanovnika prema službenim podacima u hotelima i privatnim pansionima raspolaže sa 7000 ležajeva.
Ima čak 10 hotela, od kojih je po ocjenama mnogih Hotel Zenit najatraktivniji. Projektirao ga je sarajevski arhitekt Slobodan Jovandić prema ideji grada od kamena na kamenu. Za ovo arhitektonsko remek djelo Jovandić je 1987. kada je Hotel Zenit izgrađen, dobio nagradu Avnoja, najviše priznanje za arhitekturu u bivšoj državi. Zenit je hotel jedinstvene arhitekture. Umjesto hodnika, on ima ulice i skalinade. Ovo iza nas, ova šetnica pored mora, zove se Lungo Mare. A ovo gore je skalinada od mora. Vodimo vas dakle skalinadom od mora do središnje ulice Hotela Zenit, Kalakarda. Ovo je Kalakardo ili ulica srca. Ulica srca zato što prolazi srcem ili središtem Hotela Zenit. Dok šetate ovom ulicom, drugi gosti hotela izgledaju vam kao vaši susjedi ili stanari drevnog dalmatinskog grada u koji ste upravo doselili. Napravljen specifično kao jedan mali grad koji ima tri ulice, znači ima ulicu prilaznu ulicu koja se dolazi na recepciju, ima ulicu središnju koja se zove Kalakardo, ima ulicu uz more koja se zove Lungo Mare. I one su povezane skalinima, znači ima glavna skalinada, skalinada od mora, skalinada od Lungo Mare. I otprilike Hotel Zenit znači ima oko 7 km stepenica, odnosno skalina, i definitivno te tri ulice povezuje 7 km stepenica i onako izgleda boraveći u njemu. Imate osjećaj da ste došli u neko primorsko mjesto, pa onda idete od jedne kuće do druge, odnosno od jednog kompleksa zgrada do drugoga i tamo srećete neke ljude. Mislim da je i odmor u Hotelu Zenit jako specifičan, jer definitivno ljudi nemaju taj osjećaj da se odmaraju u nekom hotelu, nego više da se odmaraju u nekom malom mjestu gdje to imaju i oni nekakav svoj kutak. Kao i svaki grad, i Hotel Zenit ima sportske terene, salone za zabavu, bazen s morskom vodom, ljetnu kinodvoranu, koja se osim za kinoprojekcije koristi i za kazališne predstave, te veliki broj trgovina, restorana i kafe barova. Pa čujte, u hotel je pravljen u tadašnjoj ideji da je sve podređeno van pansionu. Znači, tada je u tim godinama kad je hotel građen, pansion je bio, odnosno troškovi smještaja hrane su bili samo šifra da se turisti dovedu, a računalo se da će novac biti uzet na neke druge načine, jer hotel na 180 soba koliko ima, ima 13 šankova, odnosno 13 ugostiteljskih objekata gdje ljudi mogu konzumirati hranu i piće, gdje se mogu zabaviti, opustiti i to. I uz to ima nekoliko prodavnica, suvenira, hrane, ima nekoliko zabavnih salona, onda izložbeni prostora, ima ljetno kino, ima sve sadržaje koje ima neko malo primorsko turističko mjesto. Sve sve u superlativu. Hrana numer uno. Mjesta je dobar, plaža blizu. Jedino mene noga boli malo dole stepence, gore stepence.
ja sam pomalo Crnogorac, da me ko ima da me još podnese, ja gore bilo broj jedan. Kad gospodin kaže da ga treba neko ponijeti, ne znam na koga aludira, na vas ili... Pa na mene, obično, uvijek pita hoću li ga ponijeti, tako malo se zeza. Pa no, ispunite tu želju. Pa ako ništa, zakače se za mene. Ne mogu ga ponijeti, ali mogu mu pomoći. Ja. A što se tiče hotela, super je. Evo sad smo diskutovali da je super hrana. Baš uvijek topla, uvijek svega na izobilju, svega super. Pa ja se isto slažem sa njima dvojima, isto tako mislim. Sve je super, i hrana, i smještaj, i plaža, sve najbolje. Hotel Zenit po svemu je neobičan, pa i po načinu na koji se grije ovaj grad u gradu. Tako da se Hotel Zenit grije tim nekim toplotnim pumpama koje rade na principu primarnog i sekundarnog kruga morske vode. Oduzima se temperatura od morske vode i dogrijava se na električnu energiju. I definitivno iskorištenje energije je dosta veliko. Hotel je dosta veliki, zato i troškovi su dosta veliki, ali iskorištenje energije je negdje 1:4.5. Tako 1 kW ulazne energije daje 4,5 kW izlazne energije i ukoliko bi hotel radio cijelo vrijeme, ne bi ono ad hoc kako mi sada, jer on u nedostatku posla, bio grijanje hotela je dosta ekonomično. Grijanje hotela je na bazi podnog grijanja i definitivno predviđeno je za neka duža, znači da grijanje u dužem periodu, i pošto su sve površine kamene, kad se ugrije taj kamen, onda definitivno utrošak energije je racionalna, jer nije nekakav veliki trošak. Najviši trošak je prvi 5 dana dok se to zgrije, a onda kasnije se to održava na nekoj temperaturi koja je normalna. Šandor Marković je Hrvat, bunjevac koji je odselio u Mađarsku pred kraj Drugog svjetskog rata. Ove godine već je drugi put u hotelu Zenit. Ove godine, prilikom Svetih Duhova, kraja maja, smo bili ovdje 3 dana i onda smo zaljubili sa vašem hotelu ovdje. Dobro, zbog čega vam se sviđa ovaj hotel? Pa najprije kako nas rukovaju. Svi su ljubazni, svima ima osmijeh na licama kad se nađemo. Pa hrana to je odlična. Mi, hrvatski bunjevci, preko stomaka gledamo cvijet i ako je ovako, onda petica. Crvena petica za hotel. Kraj je glavne turističke sezone, a u Neumu je još uvijek prilično živo. Sa obližnje terase hotela Zenit dopiru zvuci žive svirke. Idemo provjeriti kako izgleda noćni život Neuma. Vaši dojmovi o Neumu? Pa nemam šta drugo, kako je super. Uživate večeras? Da, naravno. Došli smo u Neum 23.8. sada. Dobro. Reci nam kako vam je ovdje? Ovdje je prelijepo, dobro, pravo, dobro. Dolazim iz Baglaja sa suprugom. Redovno dolazim svake godine ovdje. Ovdje počinje da na plažu idem redovno ujutru 5 časova. Presadovo. Čisto, uredno. Nije taj dobar.
Hvala, hvala, ima ovdje, prijateljima. Da. Super, ne može biti, jer samo krupno kamenje na plažu ulja, treba sitnije kamenje. Što sam danas rekao da ću vam reći kad ste bili na plažu? A super, ne, lijepo, ekstra, lijepo. Pa ja inače gostijem u Neumu, ljetujem dugo godina, tako da je meni lijepo uvijek. Po domaći, baš po lijepo domaći, lijepo. Ovdje ima 20 godina, eto kako se u Neumu svaki godin. To mi svake godine uložimo nešto, znači u posljednje dvije godine smo obojili hotel Svanka, znači naši gosti svake godine vide da je nešto novo napravljeno. Time zadržavamo naše tržište i poslovne partnere i definitivno dobivamo nove goste i stari gosti nam se vraćaju jer se ne osjećaju prevareni. Znači uvijek su dobili sve ono što su platili i još malo više. Znači ako ništa, dobili su smiješak na odlasku, to je bilo ono malo više od onoga što su platili. Hotel Zenit je najatraktivniji, a Hotel Neum najstariji i po broju ležajeva najveći neumski hotel. Za razliku od Hotela Zenit koji ima zatvoreni, Hotel Neum ima poluotvoreni bazen. I sve sadržaje koje imaju moderni hoteli, od restorana u hotelu i na plaži, lobi bara i diskoteke, do prostora za rekreaciju i dvorana za kongresni turizam. Hotel od ove godine ima novog vlasnika, Vidu Kristića, zagrebačkog poduzetnika podrijetlom iz općine Ravno. Kristić je Hotel Neum kupio za 2 milijuna eura uz obvezu investiranja u hotel, 11 milijuna eura u 3 godine od preuzimanja. Da, hotel je negdje proljetos dobio novog vlasnika, tako da mi ovu sad sezonu završavamo i odmah poslije završetka, znači ove sezone u 10. mjesecu idemo intenzivno u, da kažem, renoviranje, odnosno ulaganje u ovaj hotel. Hotel Neum bi trebao, planira se da budu 4 zvjezdice, znači sa svim sadržajima koje je postojeće, ima, znači tu su je bazen, tu su dvorane, tu je razni sadržaj, fitness centri i drugo sve što je potrebno za ugodan boravak gostiju, da kažem, ne samo ljeti, nego i tokom cijele godine. Ove godine ćemo značajnije krenuti sa ulaganjima i već naredne godine, znači negdje u 5. mjesecu, očekujemo dobar dio tih ulaganja realiziran, odnosno da će se sve sobe renovirati i hotel će biti, znači, rangiran, odnosno pravljen prema standardima 4 zvjezdice. Uz hotele Zenit i Neum, među najatraktivnijim, najpoznatijim neumskim hotelima je i Hotel Stella, smješten na litici iznad mora s prekrasnim vrtovima i panoramskom terasom. Od hotela do plaža stiže se skalinadom dugačkom 100 metara. Stelu nazivaju i hotelom galerijom jer se u hotelskim hodnicima i svakom kutku ovog hotela nalaze umjetnička djela. Posljednjih nekoliko godina u Neumu je izgrađeno čak 5 novih hotela, među kojima je i Hotel Orka smješten uz sam uvalu Neumskog zaljeva na ulazu u Neum iz pravca Dubrovnika. Neum se prvi put spominje 533. na saboru u Saloni kao Nuncipi Neumenze. Od vremena Otomanske imperije, kada je Dubrovačka republika područje Neuma kao i Sutorine u Crnoj Gori ustupila Turcima kako bi se zaštitila od napada Mlečana, Neum je bio u sastavu čak 5 država. Početci turizma u Neumu vežu se pak za 1911. kada su austro-ugarski namještenici u Neumu zatražili od zemaljske vlade da im izgradi neki smještajni objekt i uredi dio plaže za njihove obitelji koje bi oni koristili tijekom ljeta. No ni turista ni turizma u Neumu nije bilo sve do 60. godina prošlog stoljeća. Nakon prolaska Jadranske magistrale kroz Neum 1965. godine,
U Neumu se počinju graditi radnička odmarališta i vile za tadašnje komunističke dužnosnike. Neumljani u šali kažu kako je Neum tih godina bio u znaku boja crven, bijel, plav. Crveni drugovi, bijele vile, plavo more. S drugovima u Neum stižu struja i voda. Grade se hoteli, odmarališta za radnike i umirovljenike, a 1978. područje Neuma odvaja se od Čapljinske u zasebnu općinu. Nakon rata nastavlja se ubrzana izgradnja i naseljavanje Neuma, uglavnom stanovnicima iz neumskog zaleđa. U proteklih 36 godina od osnivanja općine, Neum je izrastao u turistički velegrad. Po više detalja o povijesti neumskog kraja još od prapovijesti otišli smo u Neumski muzej, u kojem se nalaze arheološki vrijedni predmeti iz prapovijesti rimskog razdoblja i srednjeg vijeka. Nalazimo se dakle u prostoriji prapovijesti, predhistorije i ovo su zapravo najvrijedniji eksponati ovoga muzeja. Riječ je o jednoj grobnici koja je pronađena u gomili prigodom probijanja puta Neum Stolac nazad nekoliko godina. Očito je grobnica masovna, u njoj su bili pokopani vojnici nakon neke bitke. Riječ je o 5. i 4. stoljeće prije Krista. U toj grobnici su dakle pronađene dvije vrlo vrijedne kacige, helenističko, ilirsko-helenističke, zatim više ostataka mačeva, kopalja, ukrasa sa odjeće i posuđe, vrlo vjerojatno obredno posuđe prigodom njihovog pokapanja. To je uglavnom najvrijedniji nalaz ovdje i veoma je značajan jer se ovakvih kaciga vrlo malo nađe po Evropi. Ovo je prostorija u kojoj su izraženi ostaci iz rimskog doba i iz kasne antike osobito. Uglavnom su s područja iz blizine Neuma, Vranjevo selo, ono odmah graniči sa Neumom. Tamo je bilo neko rimsko naselje i nalazi su poprilično bogati. Imamo dakle jednu zbirku novca rimskoga, onda imamo nadgrobne stele. Dole imamo također i ostatke anfora iz raznih vremena iz Neumskog mora. Ima i rimske keramike i još neki drugi zanimljivi eksponata koje možemo prikazati. Ovo je prostorija gdje su izloženi ostaci iz srednjeg vijeka i iz novije vremena. Iz srednjeg vijeka je osobito važna jedna stolica koja je vrlo oštećena. Jedan natpis, zapravo replika toga natpisa, Radovca Bukamovića iz Tijene, koga ste vjerojatno snimali u tom. A iz novijeg doba su najvažnije matice najstarije u Hercegovini. Dakle, počinju sa 1708. godinom. Tako da imamo te matice od tada do danas za područje Župa, Neum, Gradac i Otava. U Neumskom muzeju nalaze se i brojna vrijedna umjetnička djela poznatih autora, pa je muzej koji se nalazi u prizemlju Neumske crkve Gospe od zdravlja ujedno i umjetnička galerija. Dakle,
galerija je zapravo smještena na zidovima muzeja i galerije kao ustanove. Tu su izložene slike iz nekoliko donacija vrijednih, predratnih, a onda uglavnom iz kolonije koja se održava umalo svake godine u Neumu, već evo možda 13. put. I ima preko 550 eksponata. Malo je to prenabijeno predstavljeno ovdje, jer nam je žao da ne predstavimo svakoga od umjetnika, a iz prijašnjih donacija imamo vrlo vrijedne slike, recimo Bifela i Jordana i tako dalje. Neum u vrijeme turističke sezone svojim gostima ne nudi više samo more i sunce. To je grad koji, vidjeli ste, ima i muzej i umjetničku galeriju. U Neumu se održava i festival animiranog filma, a posebice u 8. mjesecu Neum svojim gostima nudi i mnoštvo kulturnih manifestacija. Od smotre folklora festivala Klapa do široj i javnosti najpoznatijeg etnofesta koji svake godine okupi vrhunske glazbene izvođače. Gosti Neuma u ljetnim mjesecima mogu uživati i u lađarskoj regati od Kleka do Neuma ili utakmicama Neumskog vaterpolo kluba Jadran. Mnoštvo je dakle razloga da dođete u Neum, još samo da imate kuda doći.